Učenici industrijsko-obrtničke škole praktičnu će nastavu od sada pohađati u novom elektrotehničkom praktikumu. Tiko dobijemo napon i ovo će biti isključivo ovaj stol za mjerenja, a ovaj ovdje oko ovih 10 radnih mjesta gdje se praktički nešto izvesti. Ja. Na ovom stolu, kažemo, vidimo, imamo ovaj gradski napon 220, gdje nam signalizira upravo vampica, tako imamo i mjerenje izmjeničnog istosmjernog napona uz regulaciju, recimo ovdje, koja nam je potrebna za razna mjerenja. Praktikum je danas na dan škole i službeno otvoren. Elektromehaničari, autoelektričari, telekomunikacijski monteri i drugi na ovom će mjestu učiti uz pomoć najmodernije opreme u suvremenim uvjetima. Kako navode i škole, praktikum su imali i prije, ali ne ovakav. Onaj stari dotrajao i tako mi smo ga malo onako krpali i sa manje sredstava smo ga napravili. Sad smo dobili sredstva od Ministarstva znanosti i obrazovanja pa smo to sve obnovili i opremu novu stavili, tako da je to znatno veća kvaliteta nego što je bilo prije. Opremanje je financiralo Ministarstvo znanosti i obrazovanja kako bi se učenicima pružili što bolji uvjeti za učenje i napredovanje. Industrijsko-obrtnička škola iz Slavonskog Broda je škola koja uvijek sudjeluje u svim aktivnostima koje provodi agencija i uvijek je aktivna u svim natjecanjima, a da bi se učenici dobro pripremili za život, a i za ta natjecanja, vrlo je važno imati dobre praktikume i dobre laboratorije. Ovaj laboratorij je jedan od koraka u toj školi gdje ona osuvremenjuje svoje prostore i gdje će dati svojim učenicima sigurno najbolje znanje. No osim ministarstva, velike planove za školu ima i Brodsko-posavska županija. Zato se aktivno radi na projektu izgradnje edukacijsko-demonstracijskog inteligentnog centra u ovoj školi, koji se našao i na popisu županijskih strateških projekata. To će vam biti novi objekat u sklopu ove škole, odmah nadomak škole, koji će zapravo biti platforma za istraživanje i razvoj na razini srednjoškolskog obrazovanja u području obnovljivih izvora energije. U obilježavanje dana škole i ove su se godine uključili učenici i profesori, pa su posjetitelji mogli doći i saznati što svakodnevno rade na nastavi. Ovdje možete vidjeti jedan otočni fotonaponski sustav, znači koji se ne spaja na mrežu. Sastoji se od fotonaponskih panela, regulatora, akumulatora. U biti kroz vježbe naši učenici prolaze taj dio. Ovdje imamo, ja se pomaknut malo, male fotonaponske module, isto tako akumulator kao spremnik energije trošila i imamo pretvarač, znači koji će pretvoriti iz istosmjene u izmjeničnu energiju. Što su do sada svladali, pokazali su i automehatroničari. Ovo je dijagnostika, s njom brišemo greške i tražimo greške. Što možemo recimo vidjeti, evo kakve se greške mogu pojaviti? Pa svakako, sve što je ošlo na auto, to se može provjeriti ovdje. Nakon što smo utvrdili dijagnostiku, pokazuje da je senzor položaja radilice ošao. I što sad dalje? I sad imamo vrstat memoriju grešaka. Znači sad znaš točno koja je greška, onda dalje se ona može popraviti. Tako je. Antonio i njegovi kolege svojim su odabirom zanimanja zadovoljni. Smjer sam automehatroničar, izabrao sam to jer me zanima sve o automehatronici i mehanici. Ja sam razred drugi je automehaničar. Zašto si izabrao to zanimanje? Pa to me zanimalo. Volim aute i to me zanimalo. Kako si zadovoljan školom? Pa okej, je dobro, je fino, sve super. Profesori dobri? Ma odlični. A kako i ne bi bili zadovoljni kada se školuju na mjestu gdje je imperativ cjeloživotnog obrazovanja i škole kao mjesta na kojem se uči za život odavno prepoznat. Baš kao i potreba odgovaranja zahtjevima tržišta rada. Ne možemo čekati da nam neko govori da dolazi reforma i tako dalje. Mi se moramo stalno kontinuirano mijenjati upravo zbog prirode naših zanimanja. Jeli, mi moramo pratiti tržište, znači ono što ima u realnom sektoru, kako bi naši učenici mogli kad odu od nas da se tamo uklope. A to će im sigurno od danas olakšati i vježbanje u novom praktikumu.